znači današnja, povod današnje konferencije 25. studenoga koji je Međunarodni dan borbe protiv nasilja nad ženama. U tom smislu na ovoj konferenciji upozorit ćemo na najnoviju statistiku MUP-a koja pokazuje značajni porast nasilja u sferi nasilja kao kaznenog djela. Jednako tako reći ćemo nešto i o očitovanju drugih institucija koje se bave nasiljem nad ženama, prvenstveno nevladinih organizacija, te ćemo iznijeti prijedloge mjera koje smo usuglasile na sjednici Odbora za ravnopravnost spolova. Sa zadovoljstvom mogu reći da smo uspjeli postići jednoglasan dogovor oko naših zajedničkih napora koji bi trebali pomoći žrtvama nasilja i borbi protiv nasilja nad ženama. Što se tiče statistike, najnoviji podaci Ministarstva unutarnjeg poslova u vremenskom razdoblju od travnja do rujna 2020. godine u odnosu na isto razdoblje 2019. godine pokazuju da se ukupni broj počinitelja smanjio za 11%, a žrtava za 6%. No, ono što nas osobito zabrinjava je jedan veliki trend porasta koji se tiče kaznenog djela nasilja u obitelji, koje je poraslo čak za 43% u odnosu na isto razdoblje 2019. godine. Podsjetit ću, upravo kazneno djelo nasilja u obitelji je ono djelo koje sadrži u sebi sve teže tjelesne ozljede, odnosno to je domena djela koja najčešće i završavaju tragično, odnosno najčešće završavaju femicidom.